Stali se. I više od 10 godina iza nas. Dogovorili smo tekst deklaracije koji je kompromis, netko bi rekao najniži zajednički nazivnik, ja kažem kompromis u kojem je netko od nečega morao odustati. Bilo je određenih prijepora, ti si rekao i povišenih tonova, bilo je prijepora, nesporazuma, recimo da je agenda kosovske predsjednice Osmani bila nešto ambicioznija i da su zbog protivljenja Srbije neki dijelovi naprosto morali biti ispušteni. Ja to vidim kao sasvim prihvatljivu cijenu dokumentu koji je dobar. Naime, Slovenija i Hrvatska su ovdje da pomognu državama koje su prije svega da pomogne državama koje su u integracijskom procesu u jednoj fazi u kojoj smo mi bili prije 15 ili 20 godina, Slovenija pa onda Hrvatska. To je u stvari jedini motiv. Motiv nije ni mentorstvo, ni tutorstvo, niti bilo kakve karijerne i biografske komponente za bilo koga od nas, siguran sam u to, nego da se državama pomogne jer mi u tome vidimo i svoj interes. Bilateralni problemi koje države, sudionice inicijative imaju međusobno neće moći biti riješene u okviru procesa Brdo-Brijuni i mislim da bi bilo zdravo da ih se previše ni ne koristi. Jer to nas je danas pomalo i ometalo u radu, ali smo, čini mi se, dosta strpljivo i uporno, onako navigatorski, moreplovački došli do luke. I brod se nije razbio, niti je oštećen. Dakle, jedno kompromisno, ali jasno rješenje iza kojega svi stojimo i za godinu dana ćemo se vidjeti, sad još uvijek ne znamo gdje, hoće li to biti Priština, hoće li to biti Beograd. Jedna od te dvije adrese su u nastajanju.